Njemačka, zemlja pjesnika i mislilaca. Jedna od najvećih ekonomija na svijetu. Jedna od vodećih sila u EU. Uzorna zemlja blagostanja. Zemlja inovacija. Zemlja koja slijedi svoj ustav, njeguje vrijednosti i poštuje ljudsko dostojanstvo. To je upravo ono što želimo da naša zemlja bude. A kakvo je danas stvarno stanje u Njemačkoj? Ekonomska kriza, visoka inflacija, energetski kolaps, društvena podjela, rastuće siromaštvo i neizvjesnost u pogledu budućnosti. Hoćemo li mi, ljudi, nijemo gledati šta se dešava ili ćemo svoju budućnost uzeti u svoje ruke? 18. marta 2023. godine otvorena online konferencija Globalna kriza, Njemačka, vrijeme je za djelovanje. Ovaj događaj će se prenositi na brojnim online platformama. Ujedinimo se i krizu pretvorimo u priliku. Mi imamo izlaz.